Sada ćemo pomenuti 11 najvažnijih riječi u prodaji. Tih 11 riječi glasi: kad god postavite pitanje zaključenja, ućutite. Prva osoba koja progovori gubi. A zašto je ovih 11 riječi toliko važno? Zato što je zaključenje prodaje faza u kojoj smo se dogovorili ili se nismo dogovorili. Naravno, može biti i proces prodaje koji traje dugo, pa onda se dogovaramo u nekoliko prodajnih razgovora, traje danima, sedmicama, nekad i mjesecima, ali mi ovdje govorimo prije svega o većini prodajnih situacija u kojima je zaključenje faza u kojoj smo se dogovorili ili se nismo dogovorili. I u tom smislu, kad postavimo pitanje zaključenja, trebalo bi da pustimo kupca da odgovori. Jer ako mi počnemo da pričamo nakon što smo postavili pitanje, blagi pritisak koji se u nekom trenutku osjeća kad postavimo pitanje zaključenja počinje da pada. Odnosno, kupac više ne osjeća pritisak da odgovori. I može se desiti da u jednom broju situacija, umjesto da postignemo dogovor, umjesto da kupac nabavi naš proizvod ili uslugu, da se fudbalskim žargonom lopta vrati sa linije i da ne postignemo gol. U tom smislu pokušajte da kad postavite pitanje zaključenja ništa ne govorite i pustite kupca da on odgovori na vaše pitanje. Ovo može biti jako teško ako niste praktikovali. Zašto? Zato što nekad 5, 6 ili 7 sekundi može izgledati kao vječnost. Ali svejedno, povećat ćete broj prodaja u kojima ćete biti uspješni time što ćete pustiti kupca da odgovori na završno pitanje, odnosno pitanje zaključenja.